Uzvišeni Allah dželle šanuhu je rekao: "Estek billah, laula id sami'tumuhu dhanna al-mu'minun wal-mu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkum mubin." Zašto? Čim ste to čuli? Nisu vjernici i vjernice jedni od drugima dobro pomislili, pa rekli: "Ovo je očita potvora." Jedan od najljepših ukrasa kojeg jedan vjernik može da ima, jeste da ima lijepo mišljenje o drugom vjerniku ili drugoj vjernici, bez obzira što se o njima loše govori oko njega. Ovakvu osobinu imati nije lako. Ovakvu osobinu nisu imali ni oni koji su daleko bolji od nas bili. Ali valja se truditi da ovakvu osobinu steknemo, jer ovakvu osobinu uzvišeni Allah Đelešanu doista voli. Voli je jer ona govori po najviše o nama samima. Jer jedan vjernik, kada čuje da se o drugom vjerniku loše govori, da bi bio pravedan, sam će sebi taj događaj pripisati i sam će sebe dovesti u kontekst te priče, pa će pomisliti da li je moguće da je sam to uradio. Kada vidi da nije moguće, neće ni drugom vjerniku takvo nešto pripisati, pa će ga sačuvati tog lošeg mišljenja, ali će i o sebi najljepše kazati. Zato je na nama vjernicima da posebice u ovom mjesecu Allahove milosti, u kojem uzvišeni Allah Đelešanhu nas najposebnije odgaja, da trudimo se da sebe i duše svoje pokušamo odgojiti u ovome pravcu, da o drugim vjernicima mislimo doista samo ono što možemo pomisliti o samima sebi i da se trudimo da o drugim vjernicima imamo lijepo mišljenje.